Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Info magazina koje uređuje magazin Plus iz Visokog. Pozdrav vas, Mato Kozna. Zakon o šumama Zeničko-Dobojskog kantona je u fazi izmjena i dopuna, a tim se povodom sprovodi i javna rasprava. Naša reporterska ekipa Magazin Plus pratila javnu raspravu u velikoj sali općine Visoko, a o zakonskim rješenjima govorila je Amira Jusufbašić iz resornog ministarstva u vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Izmjene zakona o šumama koji se tiče izmjene, odnosno brisanja člana 54 zakona o šumama koji se usklađuje sa zakonom o principima lokalne samouprave. Znači, taj član 54 zakona o šumama se briše, kojim su propisan da su sredstva koja se ubiru od korištenja šuma koje se uplaćuju na namjenski račune općina po tom zakonu u procent od 5% općine sada mogu po zakonu o principima lokalne samouprave da ta sredstva troše onako kako smatraju da trebaju da ih utroše, a ne kako je članom 54 zakona o šumama koji je usvojen u 7. mjesecu 2013. godine propisan da su to striktno namjenska sredstva i da se mogu utrošiti za rekonstrukciju infrastrukture, to su putevi, i za finansiranje vatrogasnih društava. I u tom cilju današnja rasprava je i zato organizovana da se upozna građanstvo da se član 54 zakona o šumama briše, odnosno došlo je do usklađenja zakona o šumama Zeničko-Dobojskog kantona sa zakonom o principima lokalne samouprave. Znači da ta sredstva općine mogu koristiti kako smatraju da ih treba utrošiti, umjesto kako je namjenski bilo propisano postojećim članom 54 koji se sada briše.